još od formiranja 2001. godine multietnički sastav ovog tužilaštva osigurava povjerenje multietničkog sastava Brčkog distrikta. Sudovi distrikta u pravilu odlučuju u sudskim vijećima i ona su po strukturi sastavljena od različitih osoba, dakle ne samo kada je u pitanju etnička struktura, nego i socijalna, polna i druga struktura. Mi nastojimo da tu multietičnost kroz sve faze postupka, kroz imenovanje komisija za zapošljavanje, kroz imenovanja, vodimo računa o statutarnim odredbama vezano prilikom zapošljavanja, da to odražava strukturu stanovništva. Prvi odgovor policije na određene događaje koji mogu imati rasnu, vjersku, mržnju, netrpeljivost, prekršaj ili krivična djela, policija promptno reaguje. Često imamo pristup razgovorima koji su ponekada i živahni i koji iziskuju određene rasprave koje su i oštre, ali se ne ustaje od stola, ne odustaje se od razgovora i kroz razgovor se dolazi do nekakvog cilja. Nama nije bitno koje vjere, nacionalnosti, naroda, nazovite to kako god želite, mi gledamo i živimo kao što smo živjeli i ranije. Takav ambijent je stvoren ovdje da ljudi mogu da pronađu sebe i da budu uspješni, naravno ukoliko i koliko oni to žele.